Dobar večer, gledate Temu dana. Prvi radni dan u rujnu, pa su od danas na snazi i promjene u zdravstvenoj praksi, od slanja na specijalističke preglede, davanja bolovanja do propisivanja lijekova. Što te promjene donose građanima, pacijentima, a što liječnicima i medicinskom osoblju, te čime su one motivirane, objasnit će nam svatko iz svog kuta Leonardo Bressan iz Koordinacije obiteljske medicine koji je na vezi u Rijeci. Dobar večer. Dobar večer vama i vašem gostu. I ovdje u studiju Zagrebu Mario Drlje iz Udruge pacijenata. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, poštovanje. Evo, gospodine Bressan, malo imamo neke važne promjene u sustavu. Pogotovo su ljudi osjetljivi, ja bih rekao, kada je to zdravstveni sustav, onaj koji nas liječi. Krenimo od ovog upućivanja na specijalističke preglede, bolničko liječenje. Što se mijenja i kakva je vaša procjena tih novina? Pa evo, na početku moram reći da mene od uvek fascinira bombastični naslovi u elektronskim i tiskanim medijima kao da se nešto dešava enormno. U stvari, ja to shvaćam kao postupno uvođenje reda. Od nekud treba krenuti jer je naš zdravstveni sustav u totalnom neredu, ne bih rekao u anarhiji, ali ponajviše zbog toga pate djelatnici zdravstveni. I prelama se uvijek i gotovo isključivo na bolni način preko leđa korisnika, naših pacijenata. Što se tiče uvođenja ovog novog sustava upućivanja, koji u stvari i nije novi, vidjet ćete i sami ako dođete kod svog izabranog liječnika, da će vam uputnice biti praktički iste kao i prije. Uvode se nekakve subkategorije i pokušava, u stvari HZZO pokušava uvesti reda i povećati protočnost između primarne, sekundarne i tercijalne razine. S jedne strane, s druge strane se pokušava rasteretiti u jednom dijelu administrativnog opterećenja nas i dati više prava i više obaveza i kliničarima, odnosno ograničiti njihove uplitanja u naš rad i omogućiti njima da slobodnije rade i da preuzmu odgovornost za svoje trošenje državnog kolača. Gospodine Bressan, da se ne držimo tih općih stvari, recite što će se jednom pacijentu, evo recimo rekli ste kada dođem kod svog liječnika, što će se promijeniti, kako će funkcionirati stvari, ko koga šalje gdje i ko dalje prati zapravo bolesnika recimo nakon bolničkog liječenja? Nakon bolničkog liječenja kliničar ima mogućnost naručiti do 3 puta u toku jedne godine mog pacijenta na nekakve kontrole da provjeri je li bolničko liječenje bilo uspješno i da li njegovo zdravstveno stanje, ajmo tako reći, drži vodu. To je u redu i to će izbjeći stalno šetanje pacijenata od kliničara do nas po uputnice radi administrativnih postupaka. Nemojmo zaboraviti da 30% stanovništva u Hrvatskoj živi u ruralnim uvjetima i nije sve jednom pacijentu, bolesnom čovjeku, putovati svakih mjesec, dva, po 50-100 km u jednom i drugom smjeru da radi administrativnih nekih postupaka. Gospodine Bressan, samo da pojasnimo, vi kad kažete zamjenica nas, vi mislite dakle na vas iz obiteljske medicine? Da. Da, dobro. E sad ćemo čuti što kaže gospodin Drlje na ovo. Dakle, objašnjenje je da se ovime smanjuju liste čekanja, da se financijski rasterećuju bolnice, da se praktički jedan dio prebacuje na liječnike primarne zaštite. Kako vi to procjenjujete? Je li to u interesu pacijenata? Pa ja osobno mislim da će to biti gore po nas. Zašto? Nas, siromašne i bolesne, i oni koji nemaju veze i novca. Zašto? Pa zato što bolnički sustav ostaje teže dostupan prije svega. A drugo, što kapaciteti u bolnicama su i do sad bili neiskorišteni. Mi danas smo imali u jednom mediju izjavu jedne čelnice sindikata da su ti sustavi do sad korišteni u pojedinim slučajima 40%. Znači, prebacivanje sada dijela na... Kažete da nije iskorišteno, a znamo kolike su liste čekanja. To je onda u kontradikciji sa tom tvrdnjom, jer ako su tolike, ne bi bile tolike liste možda. Sad ću vam reći. To je mali uvod, jer je nam apsolutno nejasna reforma. Koliko je meni poznata, udruga nisu ni informirane po ovom pitanju. Mi se bojimo, zaista, strah nas je da obiteljska medicina ne ode u tajkunizaciju kao što su otišle ordinacije stomatologa. Zašto mislite da su ove mjere put u to?
Pa moguće je da će se dopustiti obiteljskim liječnicima da malo rade i privatno u tim ordinacijama. I dosta su neki radili. Imali su neke aparate koje su koristili, a neki pacijenti nisu mogli dobiti uslugu preko osiguranja HZZO, nego ili su platili, ako ne, onda su ih slali na višu razinu, odnosno u bolnicu. I znači, tako. Dio poslova u praktički u privatnom aranžmanu mislite da bi preuzeli primarna? Ako je tome tako, onda smo jako, jako protiv toga i ako je tome tako, onda se jako bojimo da to sve pomalo klizi u apsolutnu tajkunizaciju, a to ovo sve govorim o dobroj vjeri iz straha da se to ne desi. Jer mi znamo prije nekoliko godina kad je stomatologija išla u tom pravcu, kako su nas pripremili, kako su nas razumijeli. Razumijem vas, ali ajmo odmah kad ste ovo spomenuli, dosta ozbiljna tvrdnja, pa ajmo odmah pitati gospodina Bresana, mislite li vi da to ide u tom pravcu? Ja želim vjerovati da ne i ne vidim kako bi to išlo u tom pravcu. Ako ima takvih slučajeva, svaki od nas ima ime i prezime, OIB, IMBG i volio bi da se govori o konkretnim slučajevima, ne da se generalizira. Dobro, gospodin Drlje ima nadopunu. Mogu li uputiti jedno direktno pitanje, doktoru? Uvaženi doktore, da li je liječnicima obiteljske medicine dopušteno miješanje praksi, privatne i javne, u ordinacijama obiteljske medicine? I privatnim liječnicima koji imaju ugovore odnos sa HZZO i liječnicima koji su djelatnici doma zdravlja. Meni bi puno pomogli u informaciji. Dobro, evo, da čujemo odgovor. Evo. Dara, evo, upravo o tome sam i govorio. U toku ugovorenog radnog vremena sa državnim osiguravateljem svakako nije dopušteno raditi privatne postupke, privatne stvari uz direktnu naplatu od osiguranika u toku radnog vremena ugovorenog sa HZZO-om. Izvan toga je to sada pitanje dogovora između pacijenta i liječnika nakon ugovorenog radnog vremena. Dobro. Ajmo mi dalje, imamo još pitanja vezano uz ovo. Naime, jedna od stvari koja je već neko vrijeme tema u Hrvatskoj su bolovanja. Ja sam našao podatak po kojem smo mi uspjeli prepoloviti u Hrvatskoj bolovanja, ako je to točno 2007. do prošle godine. Nekad smo imali 92.000 zaposlenih dnevno na bolovanju, sada imamo navodno 45.000. Izgleda da se treba ići još na to, pa će se sada liječnike stimulirati bonusima ako imaju manje bolovanja. Je se vi slažete, gospodine Drlje, mislite da to u interesu pacijenata? Naime, mi možemo načelno govoriti da u Hrvatskoj postoji praksa da se koriste bolovanja i za druge stvari. Međutim, na ovaj način su ljudi, liječnici su materijalno stimulirani da ne šalju ljude na bolovanje. Pa to je strašno. Ako je tome tako, to je strašno. Ali sama hajka oko bolovanja koja se vrši vrijeđa sve bolesne u solidarnom javnom zdravstvenom sustavu. Stav udruge hrvatskih pacijenata je vrlo jasan. Na bolovanje mogu biti samo bolesni ljudi. Ako je do sada bilo drugačijih stvari, onda je to kriminal. Podržavate kontrole koje se provode. Apsolutno. Bilo je čak u jednoj kontroli... Ali dozvolite, samo da završim. 24,5% ljudi je bilo povučeno s bolovanja nakon što upravo kontrola. Upravo sam to htio reći. Ako je točno da su to neopravdana bolovanja, pa zato neko treba odgovarati. Sa imenom i prezimom, a ne vršiti hajku i na neki način odgajati hrvatske građane u budućem. Da se naviknu na to. Gospodin Bresan, slažete li se vi sa ovim tvrdnjama i smatrate li vi iz vaše prakse, naravno neću vas sad pitati za konkretne primjere, da je u nas ta praksa da se bolovanja koriste i za druge stvari još uvijek uznapredovala ili smo se sveli, ako je ovo točno, dakle da smo prepolovili u 6 godina broj bolovanja? Pa evo, ja bih svakako rekao da u zadnjih 20 i nešto godina svakoj vlasti obiteljski liječnici čuvaju leđa i održavaju socijalni mir. To je jedno. Drugo, od ukupnog broja, od ukupnih bolovanja koje su na teret državnog proračuna, prema dostupnim podacima samog Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, 27%, malo više od toga, jesu komplikacije u trudnoći. I to me čudi da se niko oko toga ne zabrinjava. Zar je moguće da nam je 30% trudnoća sa komplikacijama? Kod nas u Hrvatskoj se je trudnoća pretvorila u bolest, a ne, kako narod kaže, u drugo stanje. Imali smo 42.000 trudnoća u 2011. 35.000 komplikacija. Gospodine Bresan, da se ne zadržavamo na tim podacima, recite mi oko bolovanja, jeste vi kao liječnik suglasni s time da vas se nagrađuje ako bonusom, dakle novcem, ako imate manji broj bolovanja?
Pa mislim da je to sasvim nepotrebno jer se mi u našoj praksi uvek isključivo držimo medicinskih indikacija i našeg prisnog odnosa sa našim pacijentom koji izabrao nas, a ne nekog kliničara. Dobro, ali možda neke kolege ne. U redu, recite mi, gospodine Bressan, pitanje je generika, dakle neoriginalnih lijekova. Sada je, dakle, bit će obvezno prepisati liječniku da liječnik prepiše generik. Je li tako? Tu ne, ljudi... za sada... Recite. Uvedeno je kao preporuka od strane našeg osiguravatelja. Ali što to znači? Ako su lijekovi isti, onda će, pretpostavimo, liječnik zaista uvijek prepisati generik. Jer je ne, ja vam moram objasniti nešto što uvijek promakne. Govori se o genericima, odnosno o lijekovima za koje vi ne plaćate markicu kao na majici i ne plaćate dodatno ime proizvođača, nego prepisujete generički lijek koji je prošao registraciju kod Hrvatske agencije za lijekove i medicinske proizvode i Ministarstva zdravstva. Iza te registracije stoji država. Čujete, ja kao hrvatski branitelj svakako još uvijek valjda vjerujem u ovu državu. Inače se ne bi otišao u toku Domovinskog rata u Liku. Ali ja ću vam reći jednu stvar. Po meni, ja sam to osobno više puta rekao i ministru Ostojiću, ako je naš Bismarckov model, koji nije loš jer ga imamo u Hrvatskoj, Njemačkoj i Francuskoj, mislim, on funkcionira po sistemu samopomoći i tako. Da, ajmo se vratiti na generike, molim vas. Ajmo se vratiti na generike. Hoće li liječnik prepisivati generik ili originalni lijek? Mislim da radi zadržavanja i nepotrebno bacanja novaca za razvikane skupe lijekove, mislim da je ipak sigurnije propisivati generičke lijekove. Ako vi imate, moram to reći, ako vi imate upalu mokraća mjehura, mi ćemo napraviti urinu kulturu, ustanovit ćemo o kojoj se bakteriji radi i na koji kemijsku dilatnu tvar ta bakterija reagira. I ja ću vas liječiti sa tom dilatnom tvari, a ne sa imenom proizvoda. A može li pacijent na svoju ruku sa tim receptom doplatiti za onaj originalni lijek ako on to želi? Znači, kada dođe u ljekarnu. To bi bilo pošteno. Dobro, gospodin Drlje, da on ako želi snositi. Evo da čujemo što gospodin Drlje ima za reći o ovome, kako udruga pacijenata gleda na logiku da se generici praktički guraju neobvezujuće, ali praktički je to obvezujuće. Oprostite, ali mene je opet strah. Zašto? Zato što se sad kaže najjeftiniji lijek. Ja sam 10 godina u području zaštite prava bolesnika i nikada svojih liječnika nismo tražili koliko košta pojedini lijek. Išli smo sa povjerenjem prema liječnicima i tražili smo najdjelotvornije lijekove. Pa makar on bio i najjeftiniji lijek. Znači, mi nismo sumnjali u naše liječnike. Ovdje sumnjaju samo liječnici u liječnici i donose takve propise. I moja konstatacija, da zaključim po pitanju generičkog lijeka, nas zanima samo kvaliteta. Djelotvoran za pojedinu dijagnozu. A što se tiče ove reforme, ako mi dopustite 2 minuta, vrlo kratko. Hoću, ali upravo sam vas to htio pitati. Jesu li to po vama primarno ekonomski motivirane mjere u ovoj situaciji? Pa ja mislim da ova cijela reforma ide u pravcu tajkunizacije, amerikanizacije sustava i bit ću potpuno iskren, čini mi se da ide na ruku bogatih, a da će se slomiti na leđima svih siromašnih bolesnih koji nemaju novca i veze i vezice. Recite, htjeli ste malo za kraj zaključiti sa vašim prijedlozima, ako se... Da, u svakom slučaju ja bih postavio 2-3 pitanja. Ajmo samo kratko. Pa neka ostane vremenu. Ne bi tražio odgovor na ta pitanja, ali evo, prvo pitanje, je li ova reforma po mjeri bogatih? Drugo, je li se siromašni bolesni pomalo umiču iz javnih bolnica i od dostupnosti stručnih specijalista? Ipak su specijalisti stručni i puno su stručniji za pojedinu bolest nego liječnici opće medicine. To je točno. Već imamo odgovor na to pitanje. Zašto ova reforma nije stavila ogromne slobodne kapacitete u funkciju, već ih je više puta još više ostalo neiskorištene. Što ćemo sa sve većim slobodnim bolničkim kapacitetima? Četvrto, je li ovo uvod da se slobodni bolnički kapaciteti stave u službu bogatih i privatnih zdravstvenih ustanova u smislu iznajmljivanja istih... Dakle, komercijalizacija. Kao što je već ministar to najavio. Je li na pomolu tajkunizacija u
u ordinacijama obiteljske medicine, a iz ovoga što je doktor Bresan već rekao... On tvrdi da ne. Najavio malo, te u slobodno vrijeme. I vrlo važno, izdavanje uputnica. Ako vam taj liječnik obiteljske medicine ima, recimo, ultrazvuk, EKG, pa kaže, možemo to napraviti sada, ali morate platiti. Vi nemate novce, onda je pitanje kad će vam dati uputnicu. Evo imamo još malo manje od minute. Gospodin Bresan, za kraj, vaš komentar ovoga. Jesu li ovo ekonomski motivirane mjere ili, kako vi kažete, na početku uvode reda? Pa ja želim vjerovati da je to početak puta prema onome što svima nama očajno fali, nedostaje, a to je košarica usluga. Vi u bilo kakvom osiguranju, krenimo od auto osiguranja, vi znate što pokriva vaša polica, osim u zdravstvu. I kad imaju svi pravo na sve, na kraju kad se novac potroši, niko nema pravo više na ništa. Dobro. Gospodin Bresan, gospodin Drlje, hvala vam lijepa, naše vrijeme je isteklo. Hvala što ste bili gosti Teme dana. Hvala i vama, cijenjene gledateljice i gledatelji. Ugodan večer.